nastavak snimanja. Znači petak 6.4. 2018. nastavljaju se radovi koje sam zatekla danas doma kad sam došla oko 12 sati. U planu je dakle šetnica od tamo. Znači onda sad vidite ako vidite za lepani crveni veliki šleper. Evo malo crveni oko, za njega 150 metara. Kažu da bi doli trebalo ići sa cestom. Ovo kako će želim da će biti parking ispred kuća i ovdje da će se izlaziti, nemam pojma, pa tako kažem. Ovo sada ovdje ispred naše kuće, više nema one plaže i one slike, ni golotinja, ni topleta, nego će to biti šetnica i prema vani će ići žalo. Sad ne vjerujem da će bacati ono, nego će ovo ovdje se ne guši prašina. Od toga, ovo je treće, četvrto javljanje.